Na jutre na Siverovoj odini zakladzenje s dižama na juhu Banata ceplo u perši časi dnja. Diže ohmariše budu premjese za Siverovu juhu i popoladnje za Lapija i juh Vojvodini za ozmožljivima lokalnima zaporami i padom temperaturi. Vitor pred poladnjem bude južni, potim u na umereniji i izmostjeni siverni i siverozahodni, a vozdušni pricisok buze pod normalu. Minimalni temperaturi od 12 po 14, a maksimalni od 18 na siverovoj vodini i po 25 na juhu Banata. Na sobotu bude švižejše u šitskih krajog, za zvijašnjivanjem na Siveru, na juhu slabim dižem u ranših hodzinog, a potim i na juhu u Srbiji suho. Na njeziliu buze baš žimne rano, sami za slabim razom, a prezajem slunečno i cepljejše jak sobotu. Na ponzelog i u buze slunečna hvilja i išće cepljejše. Na ovaj s dižem še opšekuje na sredom.